Nakon 20 godina općina Medulin kreće s proširenjem Medulinskog groblja Sveti Križ. U tijeku je javni natječaj za izvođača radova. Radi se o projektu koji će sadržavati 72 nova grobna mjesta plus 51 grobnicu i 30 niša. Moram napomenuti da se projekt odnosi na ovaj dio koji je istočno od samog groblja, ili ako se gleda na ulaz u groblje sa desne strane, imamo dakle općinsku česticu u površini od 1134 metara kvadratnih, dakle i na tom dijelu će se izgraditi novo groblje i evo konačno ćemo imati uvjete za, evo, i za naše mještane koji će si moći kupiti grobnicu ili ovo jeftinije ukopno mjesto, obzirom da smo sada zaista ostali praktički bez jednog grobnog mjesta i nemoguće u biti kupiti grobno mjesto na Medulinskom groblju. Cijene grobnih mjesta još nisu formirane, no načelnik Bujić ističe da će biti konkurentne i u rangu onih na Premanturskom groblju, a nešto niže nego na Pulskom Montegiru. Prednost prilikom kupnje grobnog mjesta imat će mještani općine Medulin. U svakom slučaju mogu se mještani svakako javiti u općinu Medulin ako su zainteresirani da ih stavimo na određenu listu čekanja. I ono što je dobro kod ovog kredita je da se u biti kompletan kredit financira upravo iz prodaje grobnih mjesta, tako da uopće nema ni na koji način neće opteretiti proračun općine Medulin u smislu općih prihoda, nego će se financirati, dakle bit će rentabilan sam po sebi kao projekt. Radovi bi trebali započeti odmah nakon blagdana Sveta Tri Kralja, a rok njihova okončanja je 6 mjeseci. Vrijednost investicije je nešto više od 3 milijuna kuna, za što će se općina kreditno zadužiti. Prema najavama načelnika, ovo će biti posljednje proširenje na postojećem groblju, a za ona buduća planira se nova lokacija koja je predviđena i novim prostornim planom općine koji je na javnoj raspravi.